molitva za zdravlje duše i tijela. 치유에게도 하겠습니다. Gospodine Isuse Kriste. 주님이신 예수 그리스도님. Upravo smo prosili Svetu Eucharistiju. Blagovali smo tvoje tijelo. 방금 저희는 성찬 전리를 마쳤습니다. 당신의 성체를 모셨고 당신 말씀을 들어사옵니다. 저희는 매우 수월하게 저희들의 삶 속에서 당신의 말씀을 알아볼 수 있고 함께 사는 이들 속에서 당신의 말씀을 느낍니다. 하지만 저희들의 삶 속에는 자주 실망과 절망이 함께하고 있습니다. 꼭 사도 베드로와 같습니다. 자주 시리에 빠집니다. 무엇인가 하려고 노력하다가는 그저 실패만 맛보곤 합니다. 주님, 이런 일이 발생하는 이유는 저희들의 가능성과 능력만을 믿고 당신에게 신뢰하지 않기 때문이옵니다. 당신의 도움이나 당신의 활동을 고대하지 않기 때문이옵니다. 주님, 오늘 당신과의 만남 속에서 당신의 인도하심과 은총에 저희 자신을 온전히 맡기겠습니다. 저희들의 주장이나 저희들의 확신을 내려두고 저희 마음을 당신께 열어서 당신께 없어 저희 안에 들어오시고 저희들의 인생의 이 나룻배를 당신께서 온전히 지휘하시도록 맡겨드립니다. 고스포디네 이수세 크리스테. 주님이신 예수 그리스도님. 당신의 섭리에 온전히 의탁할 수 있도록 가르쳐 주십시오. 당신의 인도하심에 저희를 맡길 수 있도록 가르치십시오. 또한 당신의 말씀을 믿을 수 있도록 도와주십시오. 그래서 사도 베드로가 한 것처럼 당신께서 말씀하셨을 때 저희들의 이 지상 삶을 그 말씀이 인도해 나가게 하소서. 그래서 불안하고 초조하게 지상 것 때문에 염려하지 않게 하소서. 무엇을 먹을까, 무엇을 입을까 염려하지 않고 저희들의 눈은 늘 영적인 것, 영원한 것을 바라보게 해주십시오. 당신께서 저희들에게 청하시는 것은 믿음입니다. 당신께 온전히 의탁하는 것입니다. 저희들의 신뢰가 저희들의 가능성이나 저희들의 재능이나 능력에 바탕을 두는 것이 아니라 완전하게 당신의 손에 맡기는 저희가 되게 하시고 그래서 당신께서 사람들이 무엇을 필요로 하는지 아시고 사람들을 잊지 않게 하시기 위함입니다. 당신은 이 세상의 풍파에 저희들을 내버려 두지 않으신다는 것을 알고 있습니다. 저희들이 저희들의 고집이나
확신, 그래서 자주 저희들을 방해하는 이 모든 것들을 내려놓고 완벽하게 당신을 의탁하게 하소서. 그리고 당신과 함께 이 여정을 시작하게 하소서. 주님이신 예수 그리스도님, 오늘 복음 금무렵에서 베드로와 그의 동업자들이 자신들의 과거의 삶을 정리하고, 즉 자신들의 그물을 내려놓고 당신을 따르는 모습으로 끝을 맺었습니다. 과거의 삶을 버리고 당신을 따르는 모습. 당신은 그들이 새 출발할 수 있도록 해주셨습니다. 날이 저문 이 시간, 이 치유의 기도 시간에 당신께 은총을 청합니다. 저희도 그렇게 할수 있도록 해주십시오. 저희들의 과거의 삶의 스타일을 버리고, 저희들의 죄를 끊어버리고, 악습을 버리고, 당신을 따르게 해주십시오. 당신께서 베드로에게 또 그의 친구들과 사도들에게 가능성을, 기회를 주신 것처럼, 그래서 완전하게 새로운 방법으로 활동할 수 있도록 해주신 것처럼 새로운 사람이 되기를 바라시는 주님, 특별히 당신을 사랑하고자 하오니 이러한 사랑을 허락하소서. 이웃을 사랑할 수 있게 하소서. 그러나 저희가 분명히 아는 것은 오늘 내일로 이루어지는 것이 아니고 혼자 할수 없다는 것입니다. 당신의 도움이 필요합니다, 주님. 주님, 그러하오니 당신에게서 오지 않는 모든 것들을로부터 저희를 치유하소서. 영혼과 육신의 건강을 회복시켜 주시고, 저희들의 삶에서 당신께 완전히 의지하는 데 방해되는 모든 것, 따르지 못하게 하는 모든 것들로부터 자유롭게 하소서. 주님, 저희를 도와주시어 당신을 따르게 해주십시오. 저희들의 삶 안에서 당신을 따르게 하소서. 이 자리에 있는 모든 신자들과 이들의 가족과 또한 오늘 저녁 이들이 기도한 모든 사람들에게 전능하신 천주 성부와 성자와 성령께서는 강복하소서. 오늘 동시 통역은 여기서 마치도록 하겠습니다. 내일 뵙도록 하겠습니다. 함께해 주신 여러분 고맙습니다. 요새 영광의 신비 로사리오 기도 5단이 시작이 됩니다.
kruhna svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedu nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vas da je vijek vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Drugo slavno tajstvo, Isusovo uzašašće na nebo, l'ascensione di Gesù. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrća. Dođi duše, svetosti, duše ognja, zapali nas, dođi duše. Treće slavno tajstvo, silazak Duha Svetoga, Ladiše za delo Spirito Santo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike,
sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, o Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Maria, Maico Božia, moli za nas grešnike, sada e na času smrti naše. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave. Zdravo, kraljice mira, Ave. Zdravo, majko naša, Ave. Ave Maria, Ave. Ave Maria, Ave. Četvrto slavno tajstvo, Marino uznesenje na nebo, L'Assunzione di Maria. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijek vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrća. Peto slavno tajstvo, blažena djevica Marija, okrunjena za kraljicu neba i zemlje, l'incoronazione di Maria. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedu nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Kraljice mira, moli za nas, blagoslivljajte Gospodina. Bogu hvala.